U ovom praktičnom primjeru pokazat ću vam kako slušati glazbu strujanjem s tableta. Nakon povezivanja tableta iz sustava Arlink 2 putem značajke Bluetooth, idite na domenu Multimedija, zatim Mediji. Odaberite izvor Bluetooth za pristup tabletu. Reprodukcija glazbe započinje automatski. U sustavu možete upravljati reprodukcijom glazbe. Reprodukcija, pauza i promjena pjesme.